Dobar dan svima i dobrodošli. Današnja tema je nešto s čime se svaki poduzetnik susreće svake godine. Godišnji financijski izvještaj ili skraćeno GFI. Ovaj pregled radimo baš s ciljem edukacije i savjetovanja, jer želimo pokazati zašto ovo nije samo puka formalnost. Zanemarivanje ove obveze može, nažalost, dovesti do jako ozbiljnih posljedica. Pa krenimo odmah na stvar. Evo, za početak jedno direktno pitanje. Jeste li predali GFI? Ovo stvarno nije samo ispunjavanje nekog obrasca. Radi se o zakonskoj obvezi, a ako se ona ne ispoštuje, pa pokreće se cijeli niz problema koji su vrlo konkretni i, što je najgore, često jako skupi. Kako bi sve bilo što jasnije, idemo korak po korak kroz 5 ključnih točaka. Prvo, što je uopće ta temeljna obveza? Zatim, koji su to ključni rokovi koje svi moraju upamtiti? Nakon toga idemo na onaj manji popularan dio, novčane kazne, pa onda i na najgoru moguću posljedicu, brisanje tvrtke. I naravno, na kraju ono najvažnije, kako sve to skupa izbjeći. Dakle, krenimo od samih temelja. Što je točno GFI i na koga se sve odnosi? Vjerujte, Zakon o računovodstvu je ovdje vrlo jasan i zapravo postavlja ovu obvezu kao temelj transparentnog poslovanja u Hrvatskoj. Ukratko, GFI je službeni dokument. To je način na koji poduzetnici predaju svoje ključne financijske podatke državi i to uvijek ide preko FINE. Možemo to gledati kao neku vrstu godišnjeg liječničkog pregleda poslovanja koji se onda šalje državi na uvid. E sad, ovo je zanimljivo. Pogledajte samo koliko je širok ovaj popis obveznika. Znači, ne pričamo samo o klasičnim DOO ili JDOO-ovima. Obveza se odnosi na skoro sve zamislive poslovne strukture, čak i podružnice stranih tvrtki i apsolutno sve koji su obveznici poreza na dobit. Pazite sad, ovo je apsolutno ključno za razumjeti. Ne postoji samo jedna, nego zapravo 2 svrhe predaje GFI-a. Prva je za statistiku. Podaci idu Državnom zavodu, HNB-u, Poreznoj i tu je rok jako strog i fiksan. Druga je svrha za javnu objavu, da bi poslovanje bilo transparentno. Dakle, to su 2 potpuno odvojene obveze. Često se postavlja pitanje, a što ako moja tvrtka nije radila prošle godine? Zakon je i tu vrlo jasan. Ako tvrtka nije imala nikakvih poslovnih događaja i nema ni imovine ni obveza, onda ne predaje GFI, ali zato mora FINI dostaviti takozvanu izjavu o neaktivnosti. I da, i za to postoji rok. Vrijeme je da uzmemo kalendar u ruke, jer sada slijede datumi koje se, ali apsolutno ne smije propustiti. Ovi rokovi su doslovno temelj urednog poslovanja. Evo, ovaj prikaz točno pokazuje kako to ide redom. Ključni datum, one koji svi moraju zaokružiti crvenom bojom, je 30. travnja. To je za statističku predaju. Nakon toga imamo rok od 6 mjeseci od kraja godine za javnu objavu, a 9 mjeseci za one koji imaju konsolidirane izvještaje. Ono što je bitno zapamtiti, rok za statistiku je fiksan. Kad prođe, prošao je, predaja više nije moguća. Dobro, a sad idemo na onaj manje ugodan dio. Što se događa ako se ovi rokovi jednostavno ignoriraju? Koliko točno to može koštati? Samo pogledajmo ovaj broj. Kazna za pravnu osobu, znači za samu tvrtku, može ići sve do 13.270 eura. To je, složit ćemo se, jedan ozbiljan financijski udarac koji se definitivno mogao izbjeći. Ali priča nestaje tu. Odmah uz kaznu za tvrtku ide i kazna za odgovornu osobu, a to je najčešće direktor. I ona može narasti do 2650 eura. To jasno pokazuje da postoji i osobna odgovornost. Sad dolazimo do onoga što mnoge iznenadi. Sjećate se da smo pričali o 2 svrhe predaje. Pa, tu leži caka. Nepredaje za statistiku i nepredaje za javnu objavu se gledaju kao 2 potpuno odvojena prekršaja. Što to znači u praksi? Pa to znači da je za istu godinu moguće dobiti 2 odvojene kazne i tako u biti udvostručiti trošak. I sad dolazimo do one najteže, najozbiljnije posljedice ako se obveze uporno ne poštuju. Ovdje više uopće nije pitanje novca, već opstanka same tvrtke. Ovo je u suštini put do brisanja tvrtke. Korak po korak. Ako 3 godine za redom nema predaje GFI-a za javnu objavu, FINA ima obvezu o tome obavijestiti nadležni sud. I tad sud pokreće postupak brisanja. Znači, nije nešto što se desi preko noći, ali put do toga je, kao što vidimo, vrlo jasan i definiran. I
Ono što je ovdje presudno za shvatiti, ovaj postupak se pokreće automatski, po službenoj dužnosti. Nitko neće zvati, nitko neće moliti. Jednom kad FINA pošalje popis sudu, proces je pokrenut. Jako ga je teško zaustaviti jer država sama inicira gašenje takve tvrtke. Dobro, nakon što smo prošli sve ove rizike, vrijeme je da se okrenemo rješenjima. Jer dobra vijest je da postoje jasni i zapravo vrlo jednostavni koraci kojima se može osigurati mirno i sigurno poslovanje. Ovo je zapravo jedna kratka checklista za miran san. Se počinje s poštivanjem onog roka, 30. travnja, zatim predaje za javnu objavu. Ako je tvrtka neaktivna, predati izjavu o neaktivnosti. I možda ključna stvar, promjenu u glavi. Gledajte na predaju GFI-a ne kao na trošak, već kao na ulaganje u sigurnost i opstanak poslovanja. I za kraj, možda najbolji sažetak svega. Kad se stave na papir novčane kazne, pa troškovi ako treba ponovo osnivati tvrtku, pa izgubljeno vrijeme, reputacija, trošak zanemarivanja je neusporedivo veći od troška pravovremene predaje izvještaja. Jednostavnim rječnikom, uredno poslovanje je puno jeftinije. Na kraju, sve se svodi na jedno. Pravovremena predaja GFI-a ili izjave o neaktivnosti nije samo neka dosadna zakonska obveza. To je temelj stabilnog, transparentnog i sigurnog poslovanja. To je odluka koja čuva tvrtku od nepotrebnih glavobolja, rizika i troškova. Za sva dodatna pitanja i savjetovanje tu su naravno stručnjaci iz tvrtke Ekopen.